Živio je, krenuo iz malog grada, rođen je u Mostaru, došao u Zagreb, 2 godine učio u Crnčićevoj školi, napustio i otišao u Prag. U Pragu proživio zapravo Prvi svjetski rat. 19. i 20. u Zagrebu je bio živa senzacija, kao da se danas pojavite slavom na Uzici i šetate Zrinjevcem. Ne obziram prema bilo kome, ne uvažavajući ništa, beskrupulozan, snažan, žestok kakav je bio, izazove gotovo paniku među zagrebačkim slikarskim kolegama u tom kulturnom zagrebačkom miljeu, ali se dotaknuo onih pravih. Krleže, Gecana, Ljube Babića, prepoznao je ljude snage, ljude talenta i uz njihovu pomoć kao izlagač na Hrvatskom proljetnom salonu u 2-3 godine bio zagrebačka izlagačka slikarska zvijezda. A onda ga je put, slučajni put, jedna izložba u Ženevi na kojoj je otputovao zajedno s Becićem, Trepšom i nekolicinom zagrebačkih slikara. U Ženevi mu je bilo dosadno, kao i mnogima prije njega. I Becić je predložio kratki izlet do Pariza. Otišli su na izlet do Pariza, koji je Becić poznavao od prije, i vratili su se svi nakon 7 dana osim Uzelca. Uzelac je ostao nekoliko mjeseci da bi se pripremio za svoj konačni povratak u Pariz 23. godine. Od 23. do smrti 77. on živi u Francuskoj. Iz maloga grada išao većima, iz Mostara u Zagreb, iz Zagreba u Prag, iz Praga opet u Zagreb, pa onda u Pariz. I tu je bio prepoznat kao atraktivan, interesantan čovjek, što je učinilo da je on ostao u Parizu, jedan slučajni susret sa Van Dongenom, čuvenim slikarom onoga doba na ulici, kad ga ovaj pogledao i rekao je, Modi, pa to si ti. Mislio je na Modiljanija, koji je bio već godinama mrtav. I nije to bio on, ali su otkrili da bi mogao biti on. I tako je Uzelac, kao veliki šarmer, kao veliki meštar noćnih zabava, šarmirao Pariz, umjesto da šarmira Pariz prvi put njega. I kad se vratio u Zagreb, naravno, uslijedili su pozivi, vrati se, dođi. On je došao, ali u Parizu, evo za divno čudo, nije ostao. Živio je duge godine u Parizu, ali na kraju je pobudila se ponovo neka nostalgija za malim mjestima srca moga, kako je govorio Tinujević, malena mjesta srca moga. Jeli? I završio je na jugu Francuske, u Provansi, jednom malom mjestu, kraj Kotinjaka, gdje je kupio farmu i završio život sa suprugom, ovcama i kozama u društvu. Bio je, rekao bih, jedan od najtalentiranijih figurativnih slikara, to znači prije svega genijalan crtač. I to mu niko nije osporavao, od Praške akademije do Pariza, gdje je izlagao i prijateljevao sa velikim majstorima 20. stoljeća. I kad pogledate u miru, kad govorancije završe, kad pogledate ove slike, vidjet ćete koja je to moć i koja je to sposobnost i vještina u njegovoj ruci bila. Ali nešto što bih volio reći. Mi se silno bojimo kad je neko veliki znalac. Onda nalazimo 100 razloga da tu sposobnost, da tu vještinu umanjimo. Kao imali smo previše znalaca pa nam nisu potrebni. Zapravo je znalac onaj koji je najrjeđa ptica među nama, u našem ambijentu, u Hrvatskoj. Nema ih puno. Nema ih puno i trebalo je biti pošteniji i obazriviji prema njima. On je rekao da mu za klasičan portret od grunda do potpisa nikad nije trebalo više od 40 minuta. Neke od takvih imate i tu pred sobom, portreta. Kad čovjek ima tu moć i tu sposobnost, onda lako postaje, lako zahiri, lako postane površan. I njemu se to događalo, ali to nam je ovog časa manje zanimljivo.
Ovdje je riječ o slikaru koji je imao osjećaj za to što mu je Bog dao i što je naučio da zna cijeniti. A isto tako bio je dovoljno pametan, dovoljno inteligentan, dovoljno likovno educiran da je govorio o tome kako mu je lakoća realizacije najveća poteškoća i da ga ništa drugo ne ugrožava tako kao njegova laka ruka. Kad imamo takvog čovjeka, onda iz toga iziđe djelo u kome ćete prepoznati nekoliko bitnih značajki. Vidjet ćete ga kao mladića, evo ga ovdje, nota bene, rekao bih, Uzračića ima moju posebnu naklonost zato što se kao mlad potvrdio. Nisu mu trebale titule, uspjesi, puno izložbi da pokaže svoj talent. Ovo je napravio kad mu je bilo 23 godine. Tu ima nekoliko djela koje su nastali između 23. i 25. godine života. U to doba u nas ne bi bio kandidat danas ni za neku omladinsku nagradu. Bio bi premlad, vjerojatno. U ono doba, naravno, on je sa 23 godine potpuno zreo slikar. A to znači da je sazrijevao negdje od 17. 18. valjda, 19. najkasnije, da se pretvarao u jedno potpuno zrelo i samosvojno biće. Ovdje je portret iza mojih leđa, je portret s Miklaševskom, to je ruska plesačica kod Margarete Froman u Zagrebu, koja je postala poslije njegova žena. Kasnije su se u Parizu njihovi putovi razišli, a ona je postala značajna plesačica kod Jagiljeva u ruskom baletu. I zanimljivo je, imao je dosta pustopašan, vedar, veseo život, volio je društvo, vino, lijepe žene, posvećivao je svemu tome gotovo toliko vremena koliko i slikarstvu, jedno s drugim praktički cijeli život. Zadnja i najveća njegova izložba ni u Parizu nije napravio veću i potpuniju, bila je u Zagrebačkoj modernoj galeriji 1971. kad sam ga i upoznao. I kažu ljudi da je bio isti, samo puno stariji, nego kao i onom trenutku kad je iz Zagreba odlazio. Pun priča, pun fantazija, pun svoje muškosti, pun šarma, a godine su činile svoje. Međutim, ništa od onoga što je činilo nekadašnjeg Fakina nije iz njega bilo ishlapilo, nije se izgubilo. Ima ovdje djela za koje nas vezuje stanovita nostalgija, to su slike njegovog zagrebačkog ciklusa, primijetit ćete tamnije rane. To je jedan, recimo tako, hrvatski ekspresionizam u najboljem svom izdanju. Ima tako još nekoliko slika u Zelčevih koje se mogu dijelom staviti uz bok ome, ali je Uzelac onaj koji u konačnici uvijek nadbija sve njih svojom vještinom, koncentracijom, svojom sposobnošću komponiranja i naprosto jednom silinom koja se iz toga u tom dijelu uvijek osjeća. I taj put od toga preko ovih pomalo antičkih asocijacija do maglenoga Pariza pred njegov polazak na jug i u Kotinjak, to je jedan veliki životni put koji je magistralno, dobro, uvjerljivo, lijepo zabilježen. Meni je pravo veselje da mogu reći da srećom ovo što ovdje vidite, osim jedne jedine slike, sve je iz depoa Moderne galerije. Pravo je čudo da smo uspjeli skupiti toliki opus, a da ne govorim da još puno toga u Modernoj galeriji postoji njegovoga što još nije ovdje. Crteža, grafika, ulja. Tako da je pravo čudo da smo jednom eto uspjeli ostvariti tako potpun pregled i tako potpuno djelo čovjeka koji je praktički pa 50 godina, pola vijeka živio u inozemstvu. To je rezultat i njegovih
čestih dolazaka u domovinu, rezultat čestih izlaganja njegovih slika. Moram pohvaliti svoje prethodnike koji su imali sluha i prepoznavali često dobre stvari, otkupljivali ih i tako je taj opus u cijelom svom rasponu od prvih početaka do upravo zadnjih stvari mogao biti predstavljen i u modernoj galeriji. Ovdje ću se sjetiti jedne obitelji koja je mladom Uzelcu bila pri ruci, na pomoći, kao što su bili moderne mecene, a to su bili Deutsch Maceljski, jedna židovska obitelj u Zagrebu, koja je od njega često naručivala slike, koji put zato da zabilježi njihove portrete, njihovu kćerku i tako dalje, a nekad zato naprosto da pomognu mladoga slikara. Maceljski je kao da sluti što će se dogoditi, krajem 30-ih poslao svoju kćerku Vanju u Italiju i velik dio svoje zbirke poklonio modernoj galeriji. Samo 2 godine poslije toga bili su deportirani u Auschwitz gdje su ih završili. Nije stvar vesela, ali nekako nisam mogao da ne spomenem u ovoj prilici i te ljude koji su ovom sjajnom slikaru pomogli da odživi svoje zagrebačke godine, a modernoj galeriji učinili jedan poklon koji je vrijedan i značajan, a nema ih da s nama podijele to veselje, naravno, i da je život bio malo sretniji i mirniji, vjerojatno ne bi bili danas s nama, ali bi nekako, barem u duhu, mi bili s njima. Ovo se, što sam ispričao, gotovo i ne zna. I ne zna se da su oni zapravo lijep dio svoje zbirke, predosjećajući te mučne događaje, možda i obaviješteni onome što se, sigurno obaviješteni onome što se događalo drugdje u Europi tada, jeli, na vrijeme učinili nešto da zaštite, po drugi put u životu, da zaštite Uzelca. I u tome su uspjeli, kao što nažalost nisu uspjeli da zaštite sami sebe. Djevojčica, već djevojka koju su poslali u Italiji, preživjela je te nevolje i stradanja Drugog svjetskog rata i ostala je živjeti vani kao posljednji izdanak te obitelji. Evo, nekako me tijek događaja naveo da na samom kraju evociram nešto što je dio naše tužne ljudske povijesti, za modernu galeriju istovremeno jedan značajan darovateljski spomen, jeli? Pa možda neće biti veliko zlo da sam to sada ispripovedio. Hvala vam.
Thank you.